Crkva u Hrvatskoj sutra se prisjeća 11. godišnjice smrti zagrebačkog nadbiskupa kardinala Franje Kuharića. Što je značio crkvi i narodu, svjedoči početak postupka za njegovu beatifikaciju. Prihvatiti zauvijek Božju ljubav ili je zauvijek odbaciti? Za njega nije bilo dvojbe. O toj istini rado je razmišljao i propovijedao. Za kardinala Kuharića u tome je sav smisao i bit postojanja. Bilo da je govorio o Mariji ili o Euharistiji, o obitelji ili duši ranjenoj ratom i progonstvom, riječi su mu bile i ostale melem. Iseljenicima je govorio kako se nikad bez tuge ne napušta domovina. Radovao se njezinoj slobodi i tugovao za porušenim gradovima i opustošenim selima, uništenim crkvama i svetištima. Prepoznavali smo ga kao čovjeka bogoljublja, čovjekoljublja i rodoljublja koje, govorio je, ne smije biti ni rasističko, ni imperialističko, ni šovinističko, nego kršćansko. Samo autentičan svjedok Evanđelja mogao je u Petrinji i u Mariji Bistrici izgovoriti: ako je moj protivnik spalio moju kuću, ja neću zapaliti njegovu. Ako je razorio moju crkvu, ja neću ni dirnuti njegovu. Ako je ubio moga oca, brata, sestru, ja neću vratiti istom mjerom. Koncilski otac, promotor Caritasa i katoličkih medija, čovjek dijaloga, svjedočio je uspostavi samostalne Hrvatske i dolasku Svetog Oca. Svakog Stepinčeva hrabro je promicao istinu koja je Krašičkog sina dovela do časti oltara. Počivajući u blizini njegova groba, 11 godina nakon smrti privlači molitelje koji zahvaljuju Bogu što nam je u odlučna vremena dao ljude s jasnim vizijama. Svatko od nas ima svoj životni križ, jer